Ćao svima, ja sam Hajdana Kostic, slikarka i grafička dizajnerka iz Podgorice. Nisam imala nikakvu želju da radim 8 sati dnevno, da radim za platu, da mi neko drugi određuje prioritete i da određuje moje vrijeme. Tako da sam onako spontano iz srca počela da se bavim nekim raznim aktivnostima, projektima koji su kasnije postali i neka moja karijera. Stvari koje sam započela nakon akademije, to su bile humanitarne izložbe. U suštini, to je bio neki moj prvi impuls nakon završene akademije. Pročitala sam članak u jednim novinama o samohranoj majki sa 5 djevojčica i odlučila sam da napravim humanitarnu izložbu. Iako nisam znala ništa specijalno o tome, niti kako se događaj organizuje, organizovala sam spontano tu izložbu, okupila oko nekih 60 profesora i studenata s moje akademije. Stavili smo simbolične cijene i ostvarili neki prihod od nekih 1000 eura koji smo kasnije poklonili toj majci. Kasnije sam organizovala još jednu izložbu za jako siromašan par koji živi sa bolesnim rođakom, praktično na ivici egzistencije, i za njih smo ostvarili neki prihod od oko 1000 eura. Kao što sama umjetnost ne služi samom umjetniku da bi on zadovoljavao svoje neke lične potrebe ili da bi sebi dokazivao neku svoju vrijednost, tako ni ja sa svojom umjetnošću ne nastojim samo da obezbijedim sebi ličnu korist, već i da integrišem u društvo svoj rad. I to, na primjer, radim kroz razne projekte u okviru kojih sarađujem sa institucijama glavnog grada. U zadnjih par mjeseci smo radili na nekoliko projekta uljepšavanja grada, kako za građane, tako i za turiste. U pitanju su strujni ormarići koje smo od običnih sivih predmeta pretvarali u šarene i zanimljive, koji su izazvali jako lijepe reakcije i na društvenim mrežama. Također sam i sa glavnim gradom sarađivala na ukrašavanju amfiteatra kod Karvera, koji je od zapuštenog mjesta postao mjesto okupljanja, mjesto gdje ljudi snimaju reklame, gdje se slikaju i gdje prosto je postalo jedno živo mjesto. A treba svako da živi autentično, treba da pronađe neki svoj talent, da ga gura, da se bori sa svime što život donosi i izazovi kojih će biti uvijek mnogo. Treba da nekako vjerujete u sebe i da znate da baš vi možete da napravite promjenu za sebe, jer ukoliko vi ne odlučite da napravite tu promjenu za sebe, neko će vam drugi iskrojiti život po svojoj mjeri.